Spominjali ste Josipa Jurčevića. On, dakle, trenutno nije dio te vladajuće većine. Kako će se on ponašati u radu, kada će dolaziti pojedini zakoni na glasanje? Koja će biti njegova pozicija? Jeste li o tome razgovarali? Ne znam, nismo razgovarali. Josip je, dugo ga znam i žao mi što je došlo do ovoga. Bio je na zadnjem našem predsjedništvu gdje nije htio dati taj potpis. Imao je tako promišljanje. Gdje ja imam jednu svoju osobnu odgovornost iz aspekta predsjednika Domovinskog pokreta koji, dakle, temeljem statuta kroji liste i gdje sam ja na svoju inicijativu i poznavajući gospodina Jurčevića stavio ga na prvo mjesto u 7. izbornoj jedinici. I žao mi je, i rekao sam mu to i na predsjedništvu, otprilike sve u redu što se tiče i tvog stava i ponavljam, poštujem svačiji stav i demokratičnost, ali taj stav si mi mogao reći i prije izbora. Jedno je imati svoj stav, jedno je izreći taj stav i prije i poslije izbora, jedno je taj stav izreći i na predsjedništvu, to je sve u redu, apsolutno imamo dosta odluka koje nisu jednoglasne i volim da je to tako, da sučelimo argumente zašto bi se morali svi složiti, ali kad govorimo o tome da je većina na razini predsjedništva izglasala podršku bilo kojoj odluci, u ovom smislu davanje potpisa za kreiranje saborske većine, onda tu nema iskakanja. Iako je svako od nas dobio mandat imenom i prezimenom, moj mandat je moj, nije ničiji drugi, ne može mi ga temeljem zakona niko uzeti, ali govorim ljudski, dakle kao predsjednik stranke, to mi je trebao reći ranije. Ja vas neću pratiti, ja imam neke svoje stvari